Kad istražujete neki kripto projekt, vi pretražujete white paper, pa pretražujete web stranicu, pa pretražujete Twitter, pa Telegram, pa ovo, pa ono. I onda mnogi odu na, na YouTube i upišu na YouTube ime tog projekta i vide koja videa su izašla u tom projektu. I onda oni tamo gledaju šta im YouTube izbaci, pa gledaju, pa onda donose svoja mišljenja na osnovu koje što rekao i tako dalje. Međutim, jako važan detalj, jako malo ljudi ode direktno na službeni YouTube kanal od tog projekta i onda na YouTube kanalu od tog projekta kliknu na rubriku Svi video zapisi i najčešće vam se tamo nalazi zlatni rudnik. Mnogi projekti u početku, dok nemaju veliki, veliki broj followera, oni sami objave tamo videa, intervjue sa founderima, po sat, sat i po vremena emisija iz nekog podcasta kad su bili. Bude 10-20 videa, a ta videa imaju... 100, 200, 300 pregleda. I onda kad oni tek krenu sa marketingom, kad krenu pričati o tome youtuberi, kad krenu Twitter nalozi, kad, kad se napuni jako puno sadržaja o toj tematici, o tom projektu, i sada vi dođete pretraživati taj projekt, vama YouTube-ov algoritam najčešće ta videa ne objavi. A ta videa mogu biti zlatni rudnik. I zato je uvijek dobro koji god projekt da pretražujete vidjeti da li taj projekt ima svoj službeni YouTube kanal, koja je ta vizija, koji je taj sand koji oni imaju, gdje oni to idu,